Evo pitanje i vi i župana, spomenuli ste, svi znamo, romska nacionalna manjina, kriminalitet, konkretno, koje mjere i koja strategija prema njima? Znači, vrlo teško nabrojiti sve što je predviđeno u strateškom planu, ali reću vam da to nastaje onoga trenutka kad zapravo nakon 15. godine gubitka socijalnih prava, kada unutar te zajednice zapravo nastaje problem. Ta djeca, maloljetnici izlaze iz one situacije u kojoj su bili na neki način potrebni svoje obitelji, izlaze na cestu i ako to ne uspijemo riješiti, tu mislimo da je jedan od segmenata sa kojim moramo reagirati. Drugo je pitanje trošenja same socijalne pomoći, zašto se ona troši, to je znači kvalitetna kontrola na što se troši sama socijalna pomoć, je li to zapravo trenutak u kojem socijalna pomoć služi za kupovinu alkohola ili je to socijalna pomoć za život. Treći dio je edukacija i priprema ljudi za zaposlenje u kojem nastojimo izbjeći ovu situaciju u kojoj su stimulirani da se nikad ne zaposle. To znači ukoliko su davanja socijalna daleko veća nego što je situacija da se bilo ko zaposli, naravno da takav izbor onda je vrlo jednostavan. Nastavio bi dalje sa svim detaljima koji, da ne ispadne sad, svode se na edukaciju, prevenciju, pa čak i centar koji je napravljen kao infocentar u Međimurskoj županiji. Također oko predstavnika romske manjine, tu vjerujemo da ćemo naći partnere sa njihove strane i dodatno angažiranje osim naših policijskih službenika romske nacionalnosti, pa i ove segmente koje imamo u prevođenju u tome da se ne bi bilo kakvi primjedbi u tome da se ne daje na jeziku ove manjine. Naravno, ne možemo pokriti mi sva narječja, ali možemo napraviti sa svoje strane maksimum koliko možemo u tom dijelu. Ja vjerujem da će Vijeće za prevenciju i kroz tu strategiju i kroz zajedničko djelovanje, pa i zakladu koja bi trebala postojati i omogućila bi upravo štampanje ovih informativnih materijala, mogla napraviti iskorak u tom segmentu. Ja moram podsjetiti da cirka 50% svih dijela koje su vezane za ove imovinske delikte su upravo uz to vezane. Prema tome, to je razlog zašto to mora napraviti. Ne želim stigmatizirati nikoga, ali jedini način vraćanja osjećaja sigurnosti nije u tome da stavimo rezervat, da bilo koga ogradimo, da pojačamo policijske ophodnje u smislu da to kontroliraju na taj način, ali s druge strane moramo naći partnere unutar te iste zajednice sa kojima vjerujemo da ćemo postići napredak u zajedničkom dijelu da se to smanji.